Što je to što nekog muškarca čini alfa muškarcem u očima žena? Je li to nešto s čim se netko rodi ili je to nešto što možete naučiti i zadobiti tokom života? Ostanite sa mnom i saznajte u nastavku. Nikša ovdje s portala Proizvodnja pristanka. Ako ste prvi put ovdje, pretplatite se na naš kanal i pogledajte linkove u opisu videa. A sada vas pitam, tko je prva osoba koja vam padne na pamet kad kažem alfa muškarac? Je li to neki glumac, pjevač, sportaš ili poduzetnik? Ako su vam prvi na pamet pali glumci poput Arnold Schwarzeneggera, Tom Hardija ili Brad Pitta, što je zajedničko svima njima? Svi oni su jako atraktivni, mišićavi, bogati i slavni. I upravo su to karakteristike koje su utjelovljene u sljedeća 3 arhetipa muškaraca koje žene smatraju najprivlačnijima. Prvi su ratnici, odnosno današnji sportaši, koji uživaju veliku popularnost kako među ženama, tako i među muškarcima, zbog svojih fizičkih atributa, svoje vještine i snage. Drugi su plemići, odnosno današnji poduzetnici, koji su cijenjeni zbog onoga što imaju. Oni su svoje bogatstvo, moć i socijalno priznanje stekli time tako što su postali uspješni u poslu kojim se bave. Dok treću skupinu čine intelektualci, osobe koje imaju neki dar, neki talent ili su autoriteti u nekom području znanosti ili kulture. Oni su cijenjeni i priznati u društvu zbog svojih intelektualnih sposobnosti. I sad ako se niste našli u nijednoj od ove 3 grupe muškaraca, to ne znači da s vama nešto nije u redu ili da ste vi manje vrijedni. Jer ovdje ne pričam o određenim zanimanjima, već o određenim osobinama, karakteristikama koje su utjelovljene ova 3 arhetipa muškaraca. Jer pojam alfa muškarca nije ništa drugo doli skup najpoželjnijih odlika koje žene smatraju privlačnim i korisnim kod muškaraca. A svaki muškarac koji pokazuje osobine karakteristične za jedan ili više od ova 3 arhetipa može biti potencijalni alfa muškarac. On će taj status zadobiti tako što će biti bolji od drugih u poslu koji obavlja. Bilo da je on vrhunski sportaš, uspješni poduzetnik ili priznati glumac, skladatelj, književnik itd. itd. No ako pričamo o čisto fizičkoj privlačnosti, onda ipak postoji određena hijerarhija. Najveći broj žena, pogotovo u mladosti, najveću seksualnu privlačnost osjećat će prema pripadnicima prve grupe, odnosno sportašima, jer oni imaju sve karakteristike koje ih biološki privlače da sa njima imaju potomstvo. Biranje dominantnih, snažnih, spretnih i zdravih muškaraca u prošlosti je davalo najveće šanse za preživljavanje ženi i njezinom potomstvu. Tako da nije čudno da je većina žena intuitivno, biološki privučena baš takvim muškarcima. Tako kad sljedeći put čujete da ženama izgled nije bitan, možete se samo dobro nasmijati, jer itekako im je bitan izgled muškarca. Samo kada žena umjesto najljepšeg, najatraktivnijeg muškarca kojeg može privući, bira nekog drugoga, ona čini kalkuliranu trgovinu. Ona onda umjesto izgleda počinje gledati neku emocionalnu ili financijsku korist, odnosno sigurnost koju je takav muškarac može pružiti. I smanjenu seksualnu privlačnost kompenzirat će kroz ta materijalna dobra ili intelektualne osobine koje taj muškarac ima. Što nam pokaziva sljedeće. Ako želimo u očima žena biti ultimativni alfa muškarac, trebali bi ulagati i u svoj izgled, i u svoj status, i u svoj karakter. Druga opcija je da izaberete jedno od tih područja i postanete jako, jako dobar u njemu. Onda će vas isto žene smatrati uspješnim, kvalitetnim i materijalom za alfu. No, koji god put izabrali, ne bi vam nikad savjetovao da to počnete raditi samo kako bi privukli određenu ženu u svoj život ili više žena, već da to prvenstveno učinite radi sebe, kako bi vi postali najbolja verzija samoga sebe. Jer na kraju uzalud vam i novci, i status, i žene, ako to nije ono što ste vi htjeli, ako ste u procesu izgubili samoga sebe. I završio bi ovaj video s jednom izjavom kojom se možda neće složiti svi, a to je da će većina žena prvenstveno biti privučena muškarcevim izgledom, zatim onim što on ima, a tek na kraju onim što on stvarno jest. Ako ste žena koja se ne slaže s ovom zadnjom izjavom i koja će reći da vam novac i izgled uopće nisu bitni kod biranja muškarca, to je sasvim u redu. Postoje ljudi kojima je nešto više ili manje bitno, koji su odgojeni na jedan način ili drugi način. I naravno da vas sa 15 godina i 35 godina neće privlačiti ista vrsta muškaraca i da nećete imati iste prioritete. No samo zato što se vi trenutno ne pronalazite u tim riječima, ne znači da se većina tako ne ponaša.
Toliko od mene u ovom videu. Ako vam je bio koristan, pritisnite like i podijelite ga s vašim prijateljima. Do nekog sljedećega puta, čuvajte sebe i druge. Vidimo se.